Матушка моя, найлепша на світу, волим твоє юде, свакі камен твой. Тут же пію я, і сурде стане. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Na početku smo još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja iz proteklih 14 dana. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam za danas pripremili. "21 godina povjerenja kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel, Dubrovačka 35, pronaći ćete bogat asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel, Dubrovačka 49, svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće, kao i meso koje zaokružuju ponudu proizvoda iz domaćeg kraja." Posljednjih nekoliko godina Makarska je bila domaćin brojnih biciklističkih utrka, tako da grad pod Biokovom s razlogom može nositi titulu biciklističkog grada, što je još jednom potvrdila tradicionalna biciklijada koja promovira zdravi stil življenja. Sunčana Makarska riva uz muziku makarskih glazbara dočekala je 16. biciklijadu koja je okupila više od 700 ljubitelja vožnje na dva kotača. Tradicionalna makarska biciklijada započela je oko 9 sati kad su započela preuzimanja startnih brojeva, a samo sat vremena poslije Makarska riva bila ispunjena biciklistima svih generacija koji su nestrpljivo iščekivali start utrke pod budnim okom djelatnika Makarske policijske postaje. Iako je ostalo podosta vremena do početka utrke, makarski su mališani spremno iščekivali start 16. biciklijade. Za građane i eto, jedan od ciljeva, osim promocije zdravog žira, međusobnog druženja i zabave, je i odgovoran odnos prema prometu. Mi smo danas posebno željeli naglasiti odgovornost u prometu, tako da smo stavili na sve moguće obavijesti djeci i roditeljima obavijesti da stave kacige, da se na taj način odgovorno ponašaju. Zahvaljujemo još jedan put svima na dolasku i medijima što nas pratite. Osim djece, u trci su se pridružili i brojni odrasli građani, pa je tako na ovogodišnjoj biciklijadi najmlađi sudionik imao samo 2 mjeseca, a najstariji 78 godina. Po završetku utrke sa svog broda spustio se i legendarni kapetan Mito Mravičić, koji je pokazao da se osim na moru jednako dobro snalazi i na kopnu. Ma sve što se događa u našemu gradu, pogotovo za mladost, za omladinu, ne može biti bolje. Valja spomenuti kako je ovogodišnja biciklijada imala i svoju glazbenu uvertiru, pa su tako na istom mjestu dan ranije nastupili bendovi Rezerve i Iškariotski, koji su zagrijali atmosferu za sutrašnje biciklističko druženje. Kao i svake godine do sada, revijalna utrka imala i zabavni program kao i bogatu lutriju koja je sretnom dobitniku donijela prvu nagradu, vrijedni bicikl. Makarski glumci amateri ove su godine početkom mjeseca lipnja izašli na daske koje život znače i premijerno predstavili svoj posljednji uradak Super Hamlet. Nakon višemjesečnih priprema, nošenih glumačkim entuzijazmom, makarski zlatousti, predvođeni Davorom Šegotom, ponovno su napunili makarsku ljetnu pozornicu. Kao i svake godine u isto vrijeme, simpatizeri makarske udruge svjedočili su predstavi u kojoj je Šegota tragičnu priču o danskom kraljeviću vješto stavio u kontekst sadašnjosti i svima poznatog ambijenta. U naslovnoj ulozi Super Hamleta našao se Toni Pašalić, koji je zajedno sa svojim kolegama glumcima ovu možda i najizvođeniju svjetsku predstavu na šaljiv i satiričan način predstavio makarskoj publici. Opa,
Bio je niz uloga, što sporednih, što manje sporednih, ali ipak velika je čast utiloviti lik Hamleta. Lik Hamleta koji je vjerovatno najizvođeniji lik na diljem kazališta ovog svijeta. Bilo je ujedno zadovoljstvo, izazov. Eto, ja sam presretan što mi je Davor dao tu čast i nadam se da sam opravdao datu povjerenje. Uspješnim završetkom premijere nove predstave konačno je odahnuo i Davor Šegota, autor Super Hamleta i čovjek koji iz godine u godinu sa svojim glumcima amaterima postavlja izvrsne predstave. Super Hamlet. Super Hamlet je ispao super, evo, premijera prošla odlično, krcato gledalište, svi su bili zadovoljni, puno aplauza, glumci su to dobro odradili, tako da sam mogao nešto zamisliti bolje, nisam. Nije izgledalo tako, malo nas je vrijeme zezalo, hoće li biti, neće biti, ali sve je ispalo super i sad nadam se da ove sljedeće dvije će isto tako biti puno gledalište i jednako dobar nastup glumaca. Uz veliki pljesak publike, ovacije i naklon glumaca, kraju je privedena još jedna lipanjska večer u kojoj su Makarski zlatosti ponovno potvrdili status najaktivnije udruge u gradu pod Biokovom. U šetnju bez nervoze. Moto je ovogodišnje proslave borbe protiv opake bolesti koja je po prvi put održana u gradu pod Biokovom. Grad Makarska po prvi put bio domaćin povodom obilježavanja Međunarodnog dana multiple skleroze koji je uz potporu specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju Biokovka organiziralo društvo multiple skleroze Split. Dan borbe protiv opake bolesti okupio je 70 sudionika iz raznih dijelova Dalmacije, a u Biokovki je održano i kratko predavanje Je li liječenje multiple skleroze u Hrvatskoj lutrija, kao i predavanje o rehabilitaciji za oboljele koje je održao dr. Ivo Milinović. U prepoznatljivoj narančastoj boji s balonima u rukama, sudionici manifestacije simbolično su prošetali od Biokovke do plaže, gdje su demonstrirali lagane vježbe nordijskog hodanja i vježbe disanja. Većinu smo organizirali u Splitu, lani je bilo u Zadru, a kao goste su nam ove godine oboljeli sa područja Županije Zadarske i sa područja Županije Šibenske. Ovako, edukacija je puno znači što se tiče oboljelima od multiple skleroze, da se upoznaju sa tijekom bolesti. Najžalosnije je što za bolest od multiple nema lijeka. Na tržištu imaju svako razni lijekovi, a lijekovi koji pomognu meni ne mora znači da će pomoći drugome, a što pomogne drugome ne mora znači da će pomoći meni. To je bolest sa 1000 lica, što mi rečemo, a najviše su pogođene osobe od 20 do 40 godina, ali nažalost u zadnje vrijeme ima sve više mlađi osoba. Za sam kraj obilježavanja Međunarodnog dana multiple skleroze uz prigodno odbrojavanje, u zrak su pušteni svi baloni u znak borbe protiv bolesti s 1000 lica. Za sve korisnike usluga vodovoda, središnja zgrada od ponedjeljka nalazi se na novoj lokaciji. Nakon 2,5 godine od početka izgradnje nove upravne zgrade, Vodovod d.o. preselio je iz manje zgrade s Makarske rive u novu poslovnu zgradu na adresi Vrgorska 7. Riječ je o 1000 četvornih metara funkcionalnog prostora, u čiju je izgradnju uloženo 6,5 milijuna kuna vlastitih sredstava, dok je cijela investicija vrijedna oko 1 milijun eura. U sklopu zgrade nalazi se i crpna stanica koja vodom snabdjeva istočni dio Makarske rivijere. Uz kratki obilazak nove upravne zgrade, ljubazni domaćin, direktor vodovoda Šimun Borić dao nam je važnu informaciju. Će građani u buduće moći svoje probleme rješavati na način da manje dolaze u vodovod, a više koriste vezu telefonsku na način da traže informacije sve koje im trebaju putem telefona, tako da praktički skoro pa i da nema potrebe da se dolazi u vodovod, osim kada se radi o posebnim uvjetima za priključke na kanalizaciju i na vodu. Osim novih suvremenijih uvjeta rada, novom zgradom bit će omogućeni brži izlazak na intervencije kao i efikasnije djelovanje. Nakon Creation Makers Lige, natjecanje koje se nedavno održalo u Tučepskoj osnovnoj školi, na istom mjestu održana je radionica koja je osnovnoškolce upoznala s osnovama programiranja.
STEM Auto u ciklusima putuje Hrvatskom i provodi besplatne radionice robotike i programiranja za djecu i mlade. U ovom ciklusu turneja je započela preko Dubrovnika, pa preko Mljeta, Ploča i Graca, nakon čega je ovo putujuće edukativno vozilo posjetilo i osnovnu školu Tučepi, gdje su se svi učenici mogli upoznati s kreativnim zadacima programiranja robota koji su svladavali različite prepreke. STEM Auto projekt je Instituta za razvoj i inovativnost mladih, čiji djelatnici neovisno o udaljenosti obilaze sve dijelove Hrvatske i rade na tehnološkom obrazovanju nadolazećih generacija. Učiteljica Marlena Bogdanović i prije ove posljednje radionice prepoznala je važnost poznavanja programiranja i robotike. I zahvaljujući ovom sjajnom projektu STEM Auta koji omogućava i nama koji živimo u malim udaljenim sredinama da dobijemo ovakve prekrasne robotičke radionice koje su za naše učenike besplatne zahvaljujući Institutu za razvoj i inovativnost mladih. Naši su učenici evo u svega 2 školska sata naučili programirati M-Bot robote i na njihovo veliko zadovoljstvo su zapravo shvatili da upornost i ispravljanje pogrešaka može dovesti do sjajnih rezultata i učenici su svi vrlo zainteresirani za ovu tematiku. Uz obilazak i radionice duž čitave južne Dalmacije, STEM Auto završio je još jednu edukativnu turneju koja je cilj svim učenicima omogućiti jednak pristup modernim tehnologijama, robotici i programiranju. Okružena poluotocima Svetim Petrom, Oseavom i obrisima goropadnog Biokova, Makarska je luka po prvi put ugostila jedno modno događanje. Makarski lukobran, na kojem je do sad napravljeno valjda milijun selfija na različitim Instagram i Facebook profilima, sad je dobio i službenu potvrdu svoje glamuroznosti. Naime, nakon što se nedavno predstavila na Londonskom tjednu mode, mlada makarska dizajnerica Olja Luetić svoju neobičnu kolekciju pokazala i svojim brojnim sugrađanima. Olja Suki Show započeo je vatrenim plesom, nakon čega su pistom prošetali modeli noseći futurističke haljine mlade makarske dizajnerice. Ja sam baš zadovoljna, sretna sam kako je prošlo, sretna sam koliko ljudi je došlo, da je stvarno posjećeno, da nije ono, da je baš, ne znam uđe što reći, baš mi je drago što je toliko ljudi došlo i da je sve odlično prošlo, ja sam zadovoljna, svi su dobro odradili i nadam se i mislim da smo odradili kvalitetan posao, da smo pokazali nešto novo u gradu. Da, bilo je večeras na Lukobranu doista prelijepo, daša glamura, nečeg drugačijeg. U ovom ambijentu doista sam se osjećala kao da sam u nekoj svjetskoj metropoli, a ne u Makarskoj večeras. Uz mlade djevojke bez pretjeranog iskustva u modnoj industriji, podršku svojoj prijateljici noseći reviju dala je i svjetski poznata manekenka Kristina Šalinović. Uglavnom, dizajn Olje mi je iznimno zanimljiv iz razloga što nije tipična, igra se sa jako različitim bojama, koje se niko vjerovatno ne bi usudio igrati, znači sa volko plavim ekstremnim bojama. Mislim da bi bilo u redu da neko pozove napokon u Zagreb da čak i malo na zagrebačkim scenama prikaže svoju kolekciju. Mislim da ima dosta velikog potencijala, ovo ne govorim samo prijateljski, nego govorim nekako iz nekakvog iskustva koje imam iza sebe. Na pitanje kako su mlade i neiskusne djevojke iznijele reviju, Kristina je rekla: svaka na svoj način. Trebali bi malo provježbati, no nismo imali vremena, ali svaka na svoj to način jako dobro odradila. Sve dobro dok niko nije pao, izvrnio se ili tako nešto išlo, tako da je zbilja bilo fenomenalno. Veliki spektakl u Makarskoj luci pred 200 posjetitelja završen je svečanim koktel partijem koji je ovom prvoklasnom modnom događaju donio dodatni dašak glamura. Nakon proslave Baškovoškog uranka uslijedio je još jedan datum koji se posebno svečano slavi u ovoj općini. Svečano jutro na Baškovoškoj rivi privuklo je veliki broj mještana i njihovih gostiju koji su mogli uživati u bogatom kulturno-zabavnom programu povodom Dana općine.
Nakon nezaobilazne općinske limene glazbe i intoniranja nacionalne himne, voditelj programa Ivo Sikavica sve posjetitelje upoznao s turističkim dostignućima Baške Vode. Uz prigodne pozdravne riječi Joška Roščića uslijedilo je podizanje plave zastave na plaži Nikolina, koju već 10. godinu za redom krasi laskava titula jedne od najpoželjnijih i najčišćih plaža u Hrvatskoj. Čast da zaviori zastavu, koja označava vrhunsku kvalitetu Baškovoške plaže, pripala je predsjedniku općinskog vijeća Anti Lončaru i voditelju plaže Ivi Graniću. Osim nositelja plave zastave, Baška Voda se može pohvaliti i najboljom svjetskom web kamerom, koja svakodnevno svjedoči o ljepoti Baške Vode. Prvi čovjek općine iskoristio je ovu priliku kako bi Dan općine čestitao svim mještanima uz kratak osvrt na razvoj općine u proteklih nekoliko godina. A jedna smo od općina sigurno naše županije koja se najbrže razvijala. Padamo među 10 općina najrazvijenijih u Republici Hrvatskoj. Zaista imamo velike rezultate. Od jednog prosječnog mjesta u bivšoj općini Makarsko preskočili smo i Brela i Tučep i Podgoru. Praktično mnogim stvarima pariramo gradu Makarskoj, pogotovo u nekim novim stvarima koje smo zgradili zadnjih nekoliko godina. U svemu tome ja bih se zahvalio Vladi Republike Hrvatske, posebno na zadnjoj donaciji vezano za kamenolom Bast. Zahvalio se županiji Splitsko-dalmatinskom na pomoći pri uređenju šetnice u Baškoj Vodi. Zahvalio bih se ministarstvu na uređenju kanalizacije Bratuš Krvavica, a nadam se da ćemo dobiti pomoć i da nastavku uređenja luke u Promajni, odnosno uređenja luke i gata u Baškoj Vodi. I saborska zastupnica Dragica Roščić pridružila se proslavi Dana općine Baška Voda. Tako je, danas sam ovdje na proslavu Dana općine, a nadam se da ćemo uskoro, kao što smo i prije, ovo slaviti kao Dan državnosti. Općina se stalno razvija, tu su novi projekti i sa razine potporu dobiva i sa razine vlade i sa razine županije, a lokalno oni doista stalno pripremaju projekte, dokumentaciju kao nijedna općina. Ja surađujem sa puno njih i to je veoma važno u današnje vrijeme, stalno se razvijaju projekti, a ovdje mladi i studenti i svi imaju doista jake potpore da idu dalje i mislim da nemaju razloga da idu nigdje izvan svoje općine. U daljnjem programu slijedila je Pučka fešta gdje su mještani gosti mogli uživati u dalmatinskoj spizi i piću uz prigodne dalmatinske hitove. A posebno veselo bilo je za Bronzinom nogometnog kluba Uranije, čiji su članovi ovu prigodu iskoristili kako bi ujedno proslavili povijesni sportski uspjeh, premijerni uspješni nastup u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi Jug. Već duže od jednog desetljeća Makarska je nezaobilazno mjesto svih ljubitelja stripova. Već 11. godinu grad pod Biokovom, krajem mjeseca svibnja, bio je mjesto okupljanja brojnih crtača, stripova i ljubitelja devete umjetnosti. Posjetitelji 11. festivala tijekom 3 dana mogli su upoznati različite majstore koji su u pivnici Pivac strpljivo radili i potpisivali originalne crteže. Luka Enok, Stefano Vjeti, Laura Cukeri samo su neke od imena koja su obilježila ovogodišnji festival koji je po posjećenosti premašio sva dosadašnja izdanja. Osim središnjeg festivalskog okupljališta u pivnici, preko puta na Makarskoj rivi postavljen je i veliki šator u kojem je za sve ljubitelje stripova izložena bogata kolekcija različitih stripovskih uradaka. Znači, svih ovih posjetitelja, svih gostiju, svih autora koji su došli ovdje, ništa od ovoga ne bi bilo moguće bez potpore grada Makarske, bez potpore turističke zajednice grada Makarske, Ministarstva kulture, Županije Splitsko-dalmatinske, jer poznato je na Mafestu nema karata, mi ne naplaćujemo nikakve ulaznice. Osim radionica, izložbi i druženja, Mafest je u svom 11. izdanju nastavio i s humanitarnim djelovanjem. Posebno smo sretni što smo ove godine po 11. put upriličili i humanitarnu aukciju na kojoj su svi autori donirali svoje crteže za obitelj i jednu obitelj iz Brela. Cjelokupan novac koji se odmah prikupi, odmah se i daje toj obitelji koja je tu s nama i zato su autori spremni činiti dobro djelo te vrste. Sinoć smo prikupili 50.670 kuna, što je fantastičan iznos i to je ono što čini Mafest potpuno drukčijim i u tom segmentu, dakle ne samo kao događajem kulturne prirode, nego i takve nekakve humanitarne prirode koji nas čini svima zadovoljnijima i sretnijima.
ležerna atmosfera, veliki broj majstora i ljubitelja devete umjetnosti, plemenitost na djelu, prikupljanjem sredstava za potrebite, konačni rezime 11. Mafesta koji je svojim posljednjim izdanjem potvrdio status Makarske kao nezaobilazne stripovsko-festivalske destinacije. Manifestacija koja promovira autohtone proizvode Vrgorskog kraja i ove godine privukla veliki broj gostiju koji su mogli uživati u bogatoj gastronomskoj ponudi i zanimljivom zabavnom programu. Treću godinu za redom u prekrasnom i autentičnom ozračju etno sela Kokorići održani su dani dalmatinskog pršuta i vina, trodnevni enogastro festival koji je i ove godine pružio sve najbolje što nudi Vrgorački kraj. Vrgorački pršut, sušen na dalmatinskoj buri, Vrgorska zlatarica i trnak samo su dio bogate ponude koja je osim pršuta i vina uključivala i ostale autohtone proizvode. Vrgorac je malo tko zna najveći proizvođač dalmatinskog pršuta koji je certificirani pršut. Nosi EU zaštitu zemljopisnog podrijetla. Više od 70% ukupne proizvodnje Hrvatske stiže baš iz Vrgorca. A isto tako najveće smo Vrgorsko vinogorje. Zapravo Vrgorsko vinogorje najveće je vinogorje u Hrvatskoj. 13 milijuna čokota vinove loze. Brojke govore dovoljno za sebe da smo započeli ovu feštu prije 3 godine. Fešta koja je trodnevna i koja raste iz dana u dan, iz godine u godinu. I evo nas u 3. godini, 2. dan i odlično je. Osim Vrgoračkog kraja, ovaj festival i svojim 3. izdanjem privukao je i veliki broj gostiju sa Makarske rivijere. Ovo upravo radimo i zbog Vrgorca i ruralnog turizma, međutim ova blizina Makarske rivijere, naša povijesna stoljetna povezanost čini da nekako pružamo ruku jedni drugima, radimo u predsezoni ovu ruralnu manifestaciju, naravno i za njih i za goste. Mi smo ih već 2 godine prošle dovozili, imali organizirane izlete, međutim to sada agencije već rade same, hoteli su zainteresirani, agencije zainteresirane, tako da mislim da je to jedna dobra priča i upravo ono što nam treba, da se nadopunjujemo. Nakon 1. dana festivala na kojem je nastupio mjesni odbor, sutradan je etno selo Kokorići mirisalo okusima Mediterana za koje su se pobrinuli vrhunski šefovi i majstori kuhinje Stevo Karapanža, Istok Legat, Hamid Hadžić i Željko Bremec. Govoreći o ovom festivalu pršuta i vina ne možemo zaobići ime Zvonimira Pervana, vlasnika etno sela Kokorići koji je svojevrsni muzej povijesti Vrgoračkog kraja i koje je svojevremeno 2013. godine proglašeno najboljim agroturističkim imanjem u Dalmaciji. A gledajte, ovo je spomenik kulture mojih djedova i tija sam da ostvarim svoj cilj, da napravimo destinaciju koju će goste poželjeti doći, znači i da napravimo, evo napravili smo jedan sajam vrhunski vezan za dane pršuta i vina koji traje već 3. godinu. Mi smo u Zabijevskom kraju, a mislim da smo onaj dio promotor ove naše Zagore, da možemo od Zagore napraviti kapitalnu vrijednost za razvoj turizma. Uz mirise i okuse Dalmacije, autentični doživljaj zaokružen je prigodnom glazbenom kulisom u izvedbi klapskih pivača, kojima su se bliženjem noćnih sati i pokojom kapljicom vina pridružili i svi posjetitelji 3. dana dalmatinskog pršuta i vina. Iako kršni momci, makarski ragbijaši pokazali su da imaju meko srce organizacijom turnira u spomen na našeg sugrađanina. Živeći ragbi u svim njegovim segmentima od igranja, suđenja i rukovođenja, Veselko Šimić zadužio je čitavu sportsku zajednicu, a pogotovo svoje ragbi prijatelje koji su uz spomena svog istaknutog sugrađanina organizirali prvi memorijalni turnir Veselko Šimić. Više od 150 dječaka i djevojčica iz Dubrovnika, Sinja, Splita, Brača, Zenice nastupilo je u 4 uzrasne kategorije, a svi su dvoboji nakon obaranja, polaganja i različitih ragbi zahvata završili špalirom i pozdravom malih, ali ratobornih igrača. Bez ikakvog rezultatskog naboja, kraju je priveden turnir koji nije imao službenog pobjednika, dok su svi sudionici dobili medalje kao uspomenu na sudjelovanje. Naravno, danas nažalost je sve manje djece u sportovima, pogotovo organizirano u nekakvom obliku, evo Makarska je ragbi klub koji stvarno pokušava na sve načine privući djecu i zadržati ih u sportu, mi smo jedan od rijetkih kluba koji ne naplaćuje članarinu, baš iz toga razloga želimo otvoriti vrata svima i pružiti priliku svoj djeci da se bave ragbijem.
od ove godine pa nadalje pokušat ćemo zadržati tu tradiciju da ipak ovo bude svakogodišnji turnir koji će se možda prebaciti za poslije ljetni period, jer u tom periodu bi nam se onda pridružile neke ekipe iz Italije koje su u najavi već za jesen 2018. Ovaj naš sportski prilog najbolje ćemo zaključiti riječima pokojnog Veselka Šimića. Ragbi je više od sporta, spaja ljude i gradi mostove prijateljstva. More ti mi živo značiš, more ti si meni sve, svoju ljubav dajem tebi, more, more, volim te. Zato s ovom pjesmom za ljubav te molim, iskreno ti kažem i ja te silno volim.